Evo, još jedan put da vas lijepo pozdravim, lijepi pozdrav. Tema današnje presice je otpad, dakle o ovom moru gdje nas premijer svakodnevno bombardira svim uspjesima ove vlade. Ovaj silni otpad koji je gorio u Osijeku je zapravo prava slika stanja otpada u Republici Hrvatskoj. U zrak su otišle čestice kao da otprilike imamo 100 različitih spalionica otpada koje su nekontrolirane i koje nemaju na dimnjacima sve ono što trebaju i to je otišlo u zrak ovim gorenjem u Osijeku. I došlo je do stvarne situacije koja je situacija s otpadom u Republici Hrvatskoj. 2030. godina je sutra. 2035. godina je, ja bih rekla, preksutra. Europska unija je dala neke okvire i rekla je da do 2030. se 60% otpada mora reciklirati i ponovo upotrebljavati, a do 35. da 10% ili manje mora ići na odlagališta. Slovenija je to već postigla. Ali postigle su zemlje kao što su Njemačka, postigla je Bugarska. Austrija, dakle namjerno sam spomenula Sloveniju, dolazimo s istog područja, a gdje je Hrvatska? U Hrvatskoj je među najgorima. U Hrvatskoj se 31,4% otpada reciklira u ovom trenutku, a 34% se odlaže na odlagalištima. Svako koji malo se s tim razumije, ali ne morate se puno ni razumjeti, ako 34% 2023. odlažemo na odlagalištima, koje su šanse da kroz 10 godina to bude 10%? Ikakve ili nikakve. Zemlje imaju različite prakse u Europskoj uniji. Imaju one koji zaista imaju jaku politiku sprječavanja nastanka otpada. Mi takve politike, kao što vidim, nema. Pogledajte samo u svojim kućanstvima, mi i dalje proizvodimo sve i više otpada. Pogledajte sve one stvari koje se pakiraju u različite stiropore ili ostalo. Dakle, tu politiku da se smanji nastanak otpada, bojim se da nemamo. Jednako tako i ponovnu uporabu otpada baš i, odnosno proizvoda, baš i nismo negdje jako daleko. Negdje su zemlje dale prednost recikliranju, odnosno uključujući kompostiranje. Recimo, primjer grada Zagreba, više u prostornom planu nemamo kompostanu, a ugovor sa Novskom je raskinut. Neke zemlje su se odlučile da otpad koriste za proizvodnju energije i dakle da ga koriste u energanama. Ali, nešto što je najštetnije i najopasnije za zdravlje je odlaganje otpada na odlagalištima. To je najgora moguća opcija, a u toj najgoroj mogućoj opciji mi smo najbolji. Ono što država se mora odlučiti na državnu razinu, dakle za politiku na državnoj razini, ne podlijegati različitim strujama, interesima, predizbornim kampanjama, nego se zaista odlučiti na državnoj razini to riješiti. A onda je tu uloga i gradova. Tri najveća grada u Hrvatskoj će platiti penale zato što nisu postigli ciljeve. To su Zagreb, Split i Rijeka. I ono što moramo svi razumjeti i znati, mi imamo zaista slučajeve i pogotovo je to, ne znam, Krk je već, cijeli otok Krk je godinama pokazan kao dobar primjer. Međimurje je godinama pokazano kao dobar primjer, ali u velikim gradovima živi većina stanovništva. Dakle, dok veliki gradovi na adekvatan način to ne riješe, to se neće moći riješiti i slika Hrvatske će biti kriva. Gradovi veliki to neće moći riješiti i ne mogu riješiti sami. Politika na razini države se mora konačno jasno znati. Ta politika niz vodu, da nas nije briga i da dalje odlažemo na odlagalištima, je politika koja je kriva, koja je loša i koja je štetna za okoliš. Nažalost, ovako je jedna velika katastrofa koja se desila u Osijeku zapravo pokazuje razmjere nebrige na otpadu. Tamo je prema nekakvim podacima, dakle, ja nemam službene podatke, nego baratam ono što barataju mediji. Na prostoru koji je bio namijenjen za određenu količinu otpada je 25 puta više bilo. Sve te čestice su izgorile, sve te čestice su otišle u zrak. Što će biti posljedica svega toga, to će se brinuti stručnjaci. Ali ono što sigurna sam da je stanje alarmantno, da se politikom otpada treba baviti na državnoj razini i ovi pokazatelji koji imamo, dakle, oni su službeni, pokazuju stvarno stanje. Recimo, jedna Danska,
odlaže na odlagalištima ima 1% otpada, a Hrvatska ima 34%. Jedna Nizozemska 2%, ali ne treba ići tako daleko, kao što sam već rekla, dovoljno otići do Slovenije. Ako već ne znamo, ako već filozofiramo, ako već imamo različite ideje, pa prepišimo od Slovenaca, bit će nam lakše. Hvala lijepo.